Pozdrav ljudi, danas snimamo jedan trening što raditi ukoliko ste prvi put u teretani. Stigli smo u teretanu. Prije ovog treninga možete odraditi lagano zagrijavanje, a zatim možemo krenuti sa treningom. Prva vježba je pogađate čučanj. Za čučanj mnogi kažu da je majka svih vježbi, što i nije bez razloga. Naime, ova vježba aktivira gotovo cijelo tijelo, a mi ćemo se fokusirati na najveću mišićnu skupinu, a to su noge. Prije nego uzmete šipku, odradite 10 do 15 ponavljanja bez težine kako bi pripremili i zagrijali tijelo. Zatim šipku postavite nešto ispod vaše visine kako bi se mogli sagnuti i lakše ju podići. Ruke postavite tako da razmak bude jednak sa svake strane. Uglavnom šipka ima onako prijelaze koji će vam pomoći u tome i na taj način ćete biti na sredini šipke, što je potrebno da bude balans. Istegnite vaš kor, dakle trbuh, i krenite se spuštati. Spuštate se na način kao da pokušavate sjesti na stolicu koja je iza vas. Dakle, pokret kreće iz kukova koje gurate unatrag. Kako se spuštate, tek onda savijaju se i koljena koja ne smiju upadati unutra, već ih je potrebno gurati lagano prema van. Isto tako i položaj prstiju na nogama može biti blago prema van. Glava uvijek gleda ravno ispred, odnosno prati pokret tijela. Spuštanje treba raditi umjerenim tempom, a podizanje nešto brže. Ovu vježbu možete odraditi 8 do 12 ponavljanja u recimo 3 serije. Ukoliko je šipka preteška, s obzirom da standardna olimpijska šipka ima 20 kg, u početku, ako vam je to previše, možete raditi čučanje sa girijom, a pokret je isti kao i sa šipkom. Naredna vježba je mrtvo dizanje sa bučicama. Ovo je također vježba za noge, no ovdje ćemo se više fokusirati na zadnji dio, odnosno na ložu i gluteus. Za početak uzmi lagane bučice i kreni ih lagano spuštati na način da torso spuštaš naprijed, dolje, a gluteus guraš prema iza. Možeš zamisliti kao da iza pokušavaš zatvoriti vrata stražnicom, ako će ti tako biti lakše zamisliti. Bučice spuštaš što bliže uz potkoljenicu, dakle uz nogu, i bučice spuštaš na način kao što bi i šipku. Dakle, vježba je u principu ista, samo je moja preporuka započeti bučicama jer sama šipka ima 20 kg i vjerujem da bi za neke početnike bila preteška. Dubina spuštanja ovisi o vašoj mobilnosti, dakle nema potrebe ići preduboko i kvariti formu. Glava, odnosno pogled, bi trebao pratiti spuštanje torza, dakle obrati pažnju da ti glava ne ostane gore savijena u vratu. Udah je prije spuštanja, a izdisaj pri podizanju gore. Ovu vježbu odradi 10 do 15 ponavljanja, također u 3 serije. Nakon nogu, najveća mišićna partija su leđa, stoga treća vježba je za leđa. Radimo lat pull down, odnosno povlačenje na lat mašini. Šipku uhvati šire od širine ramena, jednako sa svake strane, te ju povlačiš prema dolje, fokusirajući se da laktove spuštaš prema kukovima, kao da laktove pokušavaš staviti u džepove. Vremenom se pokušaj koncentrirati tako da misliš o leđima, kako ne bi povlačio šipku bicepsom, odnosno rukama. Ruke u ovoj vježbi služe samo kao kuke koje drže šipku, a latissimusi, dakle mišići na leđima, ju povlače. Prilagodi težinu tako da možeš kontrolirati negativ, odnosno polako vraćaj šipku i nemoj dopustiti da ona samo ode gore. Disanje je također udah,
pokret i zatim pri vraćanju šipke gore ista. Ovu vježbu odradi 12 do 15 ponavljanja u 3 serije. Četvrta vježba je za ramena, pres ili potisak bučicama. Ruke postavi tako da budu nešto niže od vodoravnog položaja, a laktovi idu blago prema naprijed. Dakle, ruke nikako ne smiju biti skroz opružene prema van. Pokret također kreće udahom, zatim izbacujemo bučice prema gore na način da aktiviramo srednje rame. Bučice podižemo iznad glave te radimo izdisaj, zatim polako spuštamo kontrolirajući težinu. Vježbu možeš odraditi 10 do 15 ponavljanja u 3 serije. Biceps pregib bučicama. Ovo je vrlo jednostavna vježba, izvodi se naizmjenično jedna pa druga ruka. Dakle, podižeš bučicu gore rotirajući šaku tako da prsti gledaju prema gore. Pri podizanju slijedi izdah. Ono što na što moraš obratiti pažnju je to da nadlaktica mora biti fiksna, dakle ona se ne miče, a podlaktica radi pun pokret. Možeš odraditi 20 ponavljanja naizmjenično, dakle svaka ruka 10 puta i tako 3 serije. Posljednja vježba je za triceps. Radimo triceps ekstenziju konopom na sajli. Konop povlačiš ka dolje i na kraju širiš lagano prema van. Radimo pun pokret, odnosno sve dok ne istegneš triceps. U donjem položaju zadrži sekundu i izdahni. Kao i kod prošle vježbe, važno je da je nadlaktica fiksna dok podlakticu mičemo. Vježbu odradi 10 do 12 ponavljanja, također u 3 serije. I to je to! Nadam se da će vam služiti ovaj video ukoliko ste početnici u teretani. Ako ga odradite, obavezno mi javite dojmove. Ako vam se video svidio, lajkajte ga i ukoliko želite još treninga na mom YouTube kanalu, komentirajte mi kakav trening biste željeli, pišite mi i to je to. Ljubim vas, budite mi dobro. I trenirajte jako, ali i pametno.